Dobar dan. Dobrodošli u još jednu emisiju Fitness Plus. Danas ćemo govoriti o raznim temama. Kako kažemo, u zdravom tijelu, zdrav duh, govorit ćemo o jogi. Uz nas će biti Marija Andrijašević i govorit ćemo o optimizaciji prehrane. Govorit ćemo o mentalnom treningu i o našoj čestoj rubrici, a to je flow trening. Ostanite s nama, bit će zanimljivo. Naša fizička priroda ponekad je uspavana, no možemo je opet otkriti. Osjetite nevjerovatnu lakoću vašeg tijela uz naše flow vježbe. Kao ljudska životinja svi mi imamo duboku fizičku prirodu. Oduvijek smo je imali. Možda smo je usput samo negdje izgubili iz vida i privremeno izgubili vezu s njom. Kao beba u razvoju vještina kretanja bio je naš posao s punim radnim vremenom. Učenje, kotrljanja, puzanja, stajanja, hodanja, trčanja, hvatanja zauzimalo je dobar dio našeg kognitivnog kapaciteta svakog dana. Te vještine pokreta dovele su do sposobnosti i ljubavi prema igri, igrajući se samostalno ili s prijateljima, igranje igračkama, predmetima, loptama, penjanje, manevriranje, kotrljanje, skakanje, sve to. Mnogi od nas izgubili su osjećaj za tjelesnost, igru i unutarnju ljubav prema kretanju, ali to se može ponovno naučiti i zapamtiti. Naša fizička priroda je možda samo uspavana. Može se ponovno otkriti. Osjetite nevjerovatnu lakoću u vlastitom tijelu kroz Born to Flow sustav treninga, kroz progresije, regresije i resetove. Pokret i kretanje su bit života i idu daleko dalje od toga da na papiru budemo zdravi. To su glavni sastojci smislenog, zdravog, uravnoteženog i ugodnog života. Dakle, osnovna stvar je ponovo se osvijestiti, spojiti taj pokret, spojiti disanje, osnažiti kor, taj sjedilački način života s kojim stalno trubimo, sitting is new smoking, apsolutno se treba otključati. Dakle, prvi korak je ponovo osvijestiti taj čučanj. Zato naša ekipa stavlja palčeve prema gore kako bi naša kralježnica imala što prirodniji oblik. Kao da nas neko povlači za glavu, tako mi idemo iz čučnja prema gore. Isto tako, poanta je da dođemo što bliže podu sa našim gluteusima, sa našom guzom, takozvani S to the grass. Znači, naša guza bi trebala biti što bliže podu i mi bi trebali biti vrlo komotni u toj situaciji. Da ne kažem da bi to situaciji bilo lijepo popiti, na primjer, kavicu. Baš kao što to čine stoljećima, na primjer, neki narodi u Aziji. Boravite na sve četiri što češće. Boravite u prirodi kad god nađete vremena, te ponovno prodišite. Pronađite svoj izgubljen izvor. Kada pogledamo malo dijete kako spontano ulazi u čučanj prilikom podizanja neke igračke ili loptice s poda, e to je to. To je najprirodniji obrazac pokreta, njegovo kraljevstvo čučanj. Također iz čučnja dijete kao i mi veliki odrasli podižemo kukove visoko te na sve četiri imitiramo kretanje naše omiljene životinje medvjeda. Kroz te dvije, s punim pravom zovimo ih kraljevske vježbe, postajemo maksimalno funkcionalni, zdravi, okretni i pokretni. Born to flow, rođeni, stvoreni za kretanje. Znači, kroz naš sustav otključavamo tijelo, činimo mobilnije, snažnije, koordiniranije tijelo, kretnje su prirodne. Jedan od takvih obrazaca je naravno kretanje i čučanj. To je osnovni ljudski obrazac kretanja, pa tako u našem flowu zauzima naravno i jedno kraljevsko mjesto. Krećemo sa čučnjem. Sad si zamislite svi kad smo bili klinci. Pogledajte na primjer dijete kad mu ispadne igračka ili kad mu neko gurne neku lopticu. Onda blago napravi čučanj. Na koji način? Znači lijepo se polagano dole čučne, polako, dođe dole i lagano fino gore. Znači poput naših flojera i flojerica, to je vrlo prirodna kretnja. Taj čučanj mora teći glatko, fluidno, tu nema striktne strukture. Svatko ga radi na svoj način, poštujući naravno one osnove kako bi taj čučanj trebao izgledati. Iz tog čučnja mi idemo naravno u naše takozvane tranzicije, idemo u našeg medu, to je isto još jedna osnovna vježbica i na to znači polažemo maksimalni naglasak. Čučanj spada u osnovne ljudske kretnje, a u današnje doba takozvanog sjedilačkog načina života zapravo mnogi od nas nisu niti svjesni da ne mogu napraviti nekoliko pravilnih čučnjeva, a da nas nešto ne zaboli. Cilj ove vježbe kao i svega što učimo u našem Born to Flow trening sustavu je da naučimo korektno izvoditi te da je možemo odmah primijeniti u svakodnevnom životu i biti maksimalno funkcionalni.
kroz medu, kroz čučanj, kroz naše kraljevske životinjice, macu i druge životinjice koje sve koristimo u našem sustavu, mi radimo prvenstveno na otlučavanju našeg tijela. Znači mi otlučavamo zglobove, radimo na mobilnosti. Masa ljudi, velika većina je zaključena na primjer u kukovima. Znači otlučavamo kukove, otlučavamo skočni zglob. Kada radimo medu, isto tako jako radi i ručni zglob. Isto tako jako radi i vrat, gdje su masa ljudi također zakočena i naravno i rameni pojas. Znači sve to skupa. Radimo na mobilnosti, radimo na tom opsegu pokreta unutar zgloba, što je jako bitno naglasiti, a paralelno se jača kor, jača se središnjica tijela i naravno dolazi do isto tako do jednog lijepog fat burninga koje ćemo pogotovo naglasiti kada ćemo pričati o mačkici. Pa evo moja iskustva, znači onaj, dok sam vodila Harbody u Dubrovniku, sam shvatila da ljudi jednostavno imaju najveći problem sa nekim osnovnim vježbama, upravo ovo što je evo, čučanje jedna od osnovnih vježbi, gdje svi misle da znaju u stvari čučnju, ta većina njih ne zna čučnju jednostavno na nepravilan način. I onda sam vidjela da to bude ljudima najteže i napraviti, zato jer godinama su radili nešto nepravilno i sad na jednom u stvari se iznenade kako prave to nepravilno i da im je teško napraviti, na jednom se resetirati da naprave kako treba. I pogotovo još, ne znam, kad se krene u meda ili u takve naše vježbice, životinske vježbice, onaj, gdje su kontra ruka, kontra noga, tu je isto nevjerovatno, poteškoće se javljaju jer im ne radi lijeva i desna strana mozga i jednostavno ljudi ne mogu vjerovati da im se to u stvari događa. Jer nisu išli prije zatim, naravno. Početnici će u početku učenja čučnja susresti se s nekoliko limitirajućih čimbenika, poput slabih mobilnosti kukova, manjku snage u koljenima, zategnutih i nefleksibilnih skočnih zglobova, te nemogućnosti da se ispruže leđa. Tehnika i pozicija čučnja vrlo je individualna stvar, ne postoji jedna jedinstvena i pravilna forma. To ovisi o građi tijela, mobilnosti, fleksibilnosti, tehnici i drugome, a bitno je pronaći poziciju koja nam najviše odgovara prema individualnim karakteristikama. Board to flow sustav vježbanja je namijenjen zapravo apsolutno za svakoga. Od totalnih početnika, znači od te takozvane nulte progresije, polako dižemo tu razinu i svakom po nešto, na svakom tom našem koraku više kroz progresije dolazimo do jedne funkcionalnosti, mobilnosti, snage, dakle namijenjeni svakom. No, smijeh je u početku, sigurno oni ljudi koji ne uhvate, a većina ih je takvih, koji ne uhvate odmah te korake, to se počnu smijati sami sa sobom, ali sa ustrajnošću nekih, ja uvijek kažem, oko mjesec dana polako to počne sjedati na svoje, gdje ljudi počnu makinalno to raditi i gdje im postane najnormalnija kretnja. Ako smo sposobni čučnuti duboko s dobrom frontom, tada smo u mogućnosti izvoditi mnoge vježbe i vještine kroz Born to Flow sustav, kao i u svakodnevnom životu. Vrlo je ugodan osjećaj kad možemo dugo boraviti u poziciji dubokog čučnja, čavrljati pa čak i piti kavu, poput nekih naroda iz Azije, gdje je to uobičajeno. Druga još važnija činjenica, da iz te pozicije dubokog čučnja u našem Born to Flow sustavu ulazimo u mnoge druge vježbe, takozvane tranzicije, i kad to možemo izvoditi fluidno, čini nas izuzetno laganim i efikasnim. Naše je domaće. KTC. Terme Sveti Martin. Osjetite zdrave i lokalno proizvedene gastronomske delicije. Luksuzni hotel Spa Golfer te apartmansko naselje prate čari ljekovite termalne vode. Jedinstvenu priču ambijenta upotpunit će ponuda za profesionalne i rekreativne sportaše. To je svijet zdravih užitaka. Tarife nema me. Izaberi staročeško, peti element i da specijal pivo. Dan Kihel, Megastore Zagreb.
Aquavive, Krapinske Toplice. Energija koja pokreće Hrvatsku. HEP, više od struje. Jedna od tema biće joga. Joga nije samo fizička vježba za poboljšanje zdravlja, fleksibilnosti i vitalnosti. Ona daje načine ispravnog življenja, odnosno smjernice kako bi bili sretni i zdravi u našem tijelu. U današnjoj emisiji Fitness Plus pričat ćemo nešto o jogi. Joga je tradicionalna istočnjačka metoda vježbanja koja je unazad 50 godina sve zastupljenija na zapadu. Koji su njeni pozitivni učinci na mentalno i na tjelesno zdravlje svakog od nas, reći ćemo nešto više. Joga je jedna krasna tehnika u kojoj se među ostalim rade asane, vježbe kojima se tijelo pokreće, stabilizira, aktivira ukupna muskulatura tijela. I ono što je posebno u radu sa asanama je da je svaka asana vođena dahom. Znači, joga je specifična po tome što je iznimno velik naglasak daje na povezanost daha i tijela, što zapravo utječe na to povećanje i fokusa i koncentracije i zapravo prisutnosti u tom trenutku u kojem se nalazimo. Ovo što je Mirela upravo rekla, a to je povezanost uma i tijela, je jedan od najvećih problema kod svih vježbača. Najčešće kako rekreativci, tako i vrhunski sportaši nemaju povezano tijelo sa umom ili nemaju povezan um sa tijelom. Pa posljedica toga je nekoordinacija, određeni broj ozljeda i toga da tjelesno vježbanje, odnosno sami trening, nema maksimalan učinak na vaše zdravlje. Naime, upravo u takvim situacijama joga, mogli bismo reći, gledajući iz nekog zapadnjačkog stajališta i pogleda na tjelovježbu, joga je jedna od metoda koje svakako unaprjeđuju fokusiranost, koncentraciju i kontrolu pokreta, zato što u svakom trenutku moramo povezati dah i pokret i biti svjesni tijela u prostoru i pokreta koji izvodimo. No da se ne bi zbunili, mi ovdje pričamo o jogi onako kako je mi percipiramo na zapadu, kao jednu tjelovježbenu vještinu. No međutim, joga kao takva uključuje i meditaciju, i vježbe disanja, i određene tehnike čišćenja. Tako da se u joga studijima joga radi na taj način. No međutim, sve više je zastupljen ovaj fizički aspekt joge u kojem se izvode joga asane kako bi unaprijedile psihofizičko zdravlje bez ulaska u neke druge aspekte joge. Upravo ovo što je Mirela rekla prije mene unazad, pa evo sada već gotovo 15 godina i Mirela i ja osobno, a i unazad 10 godina od kada smo zajedno u Body & Mind franšizi, apliciramo jako veliki broj različitih asana, odnosno različitih pozicija za unapređenje različitih sposobnosti kod naših rekreativaca i vrhunskih sportaša. Najčešće jogu koristimo za razvoj mobilnosti, stabilnosti, fleksibilnosti i razvoja jednog specifičnog izometričkog razvoja snage koje je primjenjivo samo sa jogom. Da, naime, ako želite aktivnost kojom ćete svakako ući u jedan, reklo bi se, meditaciju kroz kretanje, smiriti um, na neki način biti fokusirani na trenutak u kojem jeste, povećati mobilnost, stabilnost, cjelokupnu mišićnu izdržljivost, svakako i fleksibilnost, joga je dobar put. Mi ga u Body & Mindu upotrebljavamo kao zasebnu tehniku koju smo kombinirali s još nekim drugima, pa u okviru Athlete Power Flow-a koristimo jogu, ali i u radu sa sportašima i sa rekreativcima, ali koristimo elemente joge u uvodnim dijelovima treninga, u recimo funkcionalnim treninzima, kondicijskim treninzima itd. Ali u svakom slučaju, ako želite jedan trening koji će vaše tijelo psihofizički unaprijediti, joga je dobar odabir. Htjela bih samo reći jednu stvar vezano za bolna stanja kralježnice.
Ako želite unaprijediti zdravlje vaše kralježnice, joga je dobar odabir. No ako ste trenutno u nekom bolnom stanju i ako imate, na primjer, herniju, protruziju itd., možda bi neki druge metode bile bolji odabir, kao što je DNS metoda, kao što je klinički pilates, pa kada se to neko akutno stanje zapravo sanira, onda biste mogli prijeći na jogu i jogom održavati zdravlje kralježnice i cijelog tijela. Ono što bi ja također napomenuo za jogu, da ona nije aplikabilna na apsolutno svima. Ako je koristite, odnosno aplicirate u vrhunskom sportu, morate biti jako oprezni sa sportašima koji nisu fleksibilni, odnosno koji imaju manjak fleksibilnosti u svom tijelu, pogotovo u nekakvoj zdjeličnoj regiji u kojoj su kukovi najčešće u sportu dominantno nefleksibilni. Morate također paziti kada je primjenjivati, znači nemojte primjenjivati statičke stane, znači statički način izvođenja joge prije samog treninga, jer odavno je znanstveno dokazano da na taj način ako se statički istežete nakon treninga smanjujete eksplozivnost, smanjujete brzinu i negativno utječete na mnoge druge motoričke sposobnosti. Tako da, kao što sve u životu ima yin-yang, ima pozitivno, ima negativno, tako i joga nema samo svoje pozitivne učinke na ljudsko tijelo, odnosno ima, ali morate biti jako oprezni kada je aplicirate. Tako. I odaberite certificirane učitelje i budite zdravi i vidimo se opet. Optika Lente. Izaberite okvire renomiranih modnih brendova Chloe, Louis Vuitton, Tom Ford, Ferragamo, Christian Dior, Celine, Balenciaga, te naočalne leće Zeiss. Najprestižnije dizajnerske naočale u Slovenskoj 12 u Zagrebu. Optika Lente. Naše je domaće. KTC. Iz tarife Nema me, izaberi Staročeško, Peti element i Da specijal pivo. Dan Kihen, Megastor Zagreb. Toplice. Energija koja pokreće Hrvatsku. HEP više od struje. Prije odlaska na pripreme na visoke nadmorske visine moramo optimizirati svoju prehranu. Ništa ne smijemo prepustiti slučaju jer sve drugo vodi ka razočarenju. Više pogledajte u prilogu. Pripreme na visokim nadmorskim visinama poboljšavaju spremnost sportaša na sportske napore. Stoga se često prakticiraju takvi trenažni procesi. Krenimo redom. Koncentracija kisika na višim nadmorskim visinama je niža, pa s ciljem optimalne dopreme kisika u aktivne mišiće, tijelo mora proizvoditi više eritrocita. Osim toga, povećana doprema kisika od tkiva pomaže značajnijem iskorištavanju zaliha masti, te zalihe glikogena u mišićima duže traju. Sve to zajedno poboljšava izdržljivost i kvalitetu sportske izvedbe, što je cilj samih visinskih priprema. Međutim, svaki pozitivan učinak će izostati bez dobre optimizacije prehrane prije samog odlaska na pripreme. Naime, povećano stvaranje eritrocita povećava potrebu za energijom, željezom te vitaminom B12 i folatom. Razumljivo je stoga kako je preduvjet dostatnog stvaranja eritrocita dostatna prisutnost hranjivih tvari u organizmu. Nadalje, visoka nadmorska visina potencira oksidativni stres te je potreba za antioksidansima povećana. Potrebno je zato na vrijeme misliti na unos vitamina C te karotenoida, odnosno narančastog, crvenog i zelenog povrća. Zbog povećane potrebe na željezu, proteinski unos valja temeljiti na crvenom mesu, junetini i teletini, dok su na samim visinskim pripremama od koristi suplementi širokog spektra vitamina, mineralnih tvari i antioksidansa. Za održavanje temperature tijela na višim nadmorskim visinama pojačano se troše zalihe ugljikohidrata, pa je jasno da njihov unos mora biti povećan. Osim toga, ugljikohidratima kao izvorima energije treba dati prednost jer njihova razgradnja troši manje kisika u unosu na razgradnju bjelančevina i masti.
Također dovoljan unos ugljikohidrata sprječava razgradnju mišićnog tkiva, što čuva snagu, izdržljivost i temperaturu tijela. S druge strane, na višim nadmorskim visinama je apetit smanjen, a okusi hrane lošiji. Niža prisutnost kisika u zraku dovodi do mučnine, te je adekvatan unos energije i hranjivih tvari svima dodatni izazov. Od koristi su kvalitetni, gotovi obroci te energetske pločice od žitarica i voća kao i male hranjive užine. Svakako prije odlaska naravno na sportove i na trenažne procese na visokim nadmorskim visinama prilagodite svoju prehranu. Nemojte ništa prepustiti slučaju jer će se odraziti na vaše rezultate. Sretno! Marija Andrijašević uvešće nas u nove momente vježbanja, torakalnog, odnosno prsnog dijela tijela. Pa pogledajmo. Lijepi pozdrav, dobrodošli u još jednu emisiju i kao što sam spomenula prošli put, danas ćemo pričati o mobilnosti torakalnog dijela kralježnice. Inače, torakalni dio kralježnice se sastoji od 12 kralježaka odmah ispod vratnog dijela kralježnice i nastavlja se na lumbalni dio kralježnice. Kao što vidite, rebra su vezana na torakalni dio kralježnice i zato se zove torakalni ili prsni dio kralježnice. Vrlo je važan taj dio kralježnice i njezina mobilnost zbog toga što sudjeluje u pokretima iz ramena. I kad govorimo o pokretima u torakalnom dijelu kralježnice, govorimo o fleksiji, ekstenziji, rotaciji i također o lateralnoj fleksiji. Naravno, kao i sve vježbe mobilnosti, često se zanemaruju u treningu, odnosno u trenažnom procesu. Inače bi to bila izvrsna priprema kod bilo kakvih potisaka zbog toga što torakalni dio kralježnice naravno sudjeluje i u potiscima i u samoj kvaliteti pokreta. Vježbe koje ću vam danas demonstrirati, koje sam pripremila, vrlo su jednostavne. Možete ih izvoditi svakodnevno i naravno trebate se svakodnevno brinuti o zdravlju vaše kralježnice. Pa krenimo lagano. Kliknut ćemo se na pod, sjest na pete, spojimo zglob lakta, podlaktice i dlanove i pritisnemo podlakticu u podlakticu i dišemo. Sa svakim udahom i izdahom razvlačimo lopatice i upravljamo međurebrenim mišićima i torakalnim ili prsnim dijelom kralježnice. Naravno, izvodimo vježbe između 5 i 10 ponavljanja. Također, postoji vježba sa podizanjem ruku. Ne popuštamo pritisak između podlaktica. Dole je udah, gore izdah. I opet ponovimo svaku od vježbi 5 do 10 puta. Zatim ide rotacija. I još jednom opružimo ruku do kraja i vratimo nazad. Sljedeća vježba je tako što se stanemo na upor na sve četiri. Pazimo da su šake točno ispod ramena, odnosno da su koljena točno ispod zgloba kuka. Stavimo ruku na potiljak, spajamo lakat i lakat i napravimo maksimalnu rotaciju, a da pri tome ne dođe do pomaka u kukovima. Opet svaku vježbu ponovimo 5 do 10 puta, naravno obje strane. Sljedeća vježba se zove deva. Kod nje moramo pripaziti naravno uvijek na stabilnost kora, da se lumbalni dio kralježnice ne uvija, odnosno da ne dođe do lordoze. Trbuh čvrst aktivan i stanemo na vrhove prstiju i podignemo glavu gore, stisnimo lopatice. Sljedeća vježba je mačka. Pogled u pupak. I meni jedna od najdražih, a vrlo učinkovitih vježbi je da postavimo ruku, jednu ruku ispod sternuma, odnosno ispod prsne kosti. Druga ruka ide ispod.
Dlan je okrenut prema plafonu i razvlačimo i proizvodimo silu tako što guramo ruku na pod u jednom smjeru, ovu ruku po dijagonali i promijenimo. Naravno, pripazimo na disanje. Još nekoliko puta. Pri izvođenju svake od ovih vježbi je vrlo važna svijest o pokretu, jer kvaliteta pokreta donosi i kvalitetu tehnički pravilno izvođenih vježbi. Možemo koristiti i rekvizit koji se nalazi u većini fitness centara, to je poznati foam roller koji se koristi za fasciju i kod rješavanja različitih problema sa fascijom. Naravno, ovo je samo jedan dio vježbi koji se mogu izvoditi. Stavimo roller između koljena. Bilo bi dobro da imate potporu radi vratnog dijela kralježnice. Ako vam je prenisko, dodate ruku. Roller služi da ne dođe do otvaranja u kukovima i da bi došlo do stabilizacije lumbalnog dijela kralježnice. I samo otvorite koliko ide i vratite nazad. Postoje različite verzije ove vježbe, mogu obe ruke biti tu. Kao što sam rekla, bilo bi dobro da imate potporu pod vratnim dijelom kralježnice. Trbuh čvrst, stisnut, aktiviran. Roller se također može postaviti na torakalni dio kralježnice. Opružimo ruke, pazimo na donji dio leđa i udah i izdah. I ruke na potiljku. Dakle, nemojte zaboraviti na vježbe za mobilnost kralježnice, zato što će pridonijeti ne samo kvaliteti vašeg pokreta, nego sigurno i kvaliteti života. Do sljedećeg puta, lijepo vas pozdravljam. Došli smo na kraj još jedne emisije. Nadam se da ste uživali s nama i da ste naučili nešto poučno. Do sljedećeg puta, pozdrav!